Trsatska gradina jedna je od najznačajnijih kulturno-povijesnih znamenitosti Rijeke i nezaobilazno mjesto koje posjećuju turisti iz svih krajeva svijeta. I come from Canada, Winnipeg, and it's very beautiful over here. It's very nice. A wedding for my brother, so it's nice to go explore a little bit. The people, the food, the country is just amazing. I love it. I like how like the rocks are at the bottom, and then there's lots of animals there, because rocky places are like where animals like to be. I like the food. Zbog zanimljive povijesne priče o Trsatskom kaštelu, zbog ugodnog ambijenta i pogleda na grad, neki se iznova vraćaju na gradinu. We are from Slovakia, from the city Košice, and we are studying in Rijeka for 4 months for Erasmus, and we really like it. Castle is really beautiful. It's my like 10th time here, and we really like the view. We came from Bratislava, Slovakia, and we are here for like a week. So the cuisine is like amazing, and like people are friendly and stuff. We don't have problems speaking English here, so yeah, that's great. That's a plus. It's like too much stairs for me. It's too high. But beaches are like super, super nice. I love Sabličeva. Da posjet Rijeci ne može proći bez razgleda gradine potvrđuju i statistički podaci turističke zajednice koji u ovoj godini bilježe izuzetno povećanje broja posjetitelja. Od siječnja ove godine pa do lipnja brojimo 109% povećanje broja posjetitelja otvorenih prostora na Trsatskoj gradini. Samo u lipnju imamo broj od 58% povećanje posjetitelja u usporedbi na 2021. godinu. Ovdje dolaze uglavnom posjetitelji koji interesira povijest i kombiniraju posjet Trsatskom kaštelu i svetištu Majke Božje Trsatske, pošto je povijesno su dva lokaliteta povezana. Izvan glavne sezone prednjače posjete organiziranih grupa, dok se tijekom srpnja i kolovoza povećava broj individualnih posjeta gradini, najčešće gostiju iz europskih zemalja. U danima kada imamo pristanje kruzera u Rijeci, broj posjetitelja na Trsatskoj gradini se znakovito povećava. Imamo i do 1000 posjetitelja. Ti su posjeti kratki, oni sa našim lokalnim vodičima dođu, obiđu mjesto i bude vrlo, vrlo živo. Glavna turistička sezona u Rijeci je i započela dolaskom dvaju kruzera s gotovo 4000 putnika, a kruzera se u ovoj godini očekuje ukupno 19. Njih 8 po prvi puta će uploviti u Riječku luku.